Od početka došašća pa sve do Sveta tri kralja u Hrvatskoj se prakticiraju tradicionalni običaj tijekom božićnih blagdana. Kićenje bora na badnjak i post, spremanje kolača i ukusne hrane samo su dio svakodnevice prosječne hrvatske obitelji. No pitali smo građane Zaprešića koji su njihovi običaji na badnjak i Božić. Pa običajno to, kao i od prije uvijek, imamo običaj, obitelj se sastaje normalno za Božić, ručak božićni. Idemo isto za ponoćku, Božić za badnju večer, kitimo bor u kući i tako je. Znači, držite se tradicije? Tradicije, tako je, da. A recite mi, s obzirom da je stožer preporučio da se mise ipak prati preko TV-a, hoćete li vi otići na misu ili gledati preko televizije? Idemo na misu. Kaj bi danas bilo na blagdanskom stolu? Riba. Niš, pečemo u rolu i krumpir k tome i salata i to je to. Pomolimo se i to je to. I pjevamo božićne pjesme i to vam je to. Sin ima harmoniku, sviramo malo i to vam je tak. Sve se obitelj, dođe djeca, unuci i tak malo crkva i proći će to. Imam imendan, Eva sam i dođu mi djeca i unuci na večeru i to je nešto najljepše. Pripremam kolače, cijeli tjedan . A što se osim kolača još nađe na vašem blagdanskom stolu i da li idete na polnoćku ili nekako ste u obiteljskom krugu? Pa ne idemo sada zadnje vrijeme na polnoćku, inače smo išli prije dok je moj suprug bio živ i tako. A sad je to takvo vrijeme da sve u obiteljskom krugu samo. I sve u miru. Želim svima nešto najljepše, zdravlja puno i da su svi sretni i zadovoljni. Kakvi god običaji bili u svakoj obitelji, svi ipak imamo iste želje povodom Božića, a to su zdravlje, radost, mir i obilje.